trebalo bi roditi. Moje ime je Ivona Ljubić. Ne bih sletjela na Mars. Pa daj, izgovori jednu riječ, jel možeš, ne znam, jednu riječ reći prvi, jel možeš reći seks? Seks. Idemo, brzo, ruke gore, kače, to je wow! Baš ono, bljujem, bljujem i bljujem, a fuj! Tišo! Mars, ljubavi, hvala ti što sam trudna. Nema na čemu. Da, pristajem, da! Ja mislim da je žena nužno zlo. Mislim da je čovjec. Fakat? Fakat li još uvijek? Jes, je. Pa je, jel da?